dragi maturanti, budući studenti. Posjetite virtualnu smotru Sveučilišta u Dubrovniku od 18. do 21. svibnja. Saznajte sve informacije o studijskim programima, dostignućima u pojedinim područjima, opremljenosti odjela, stručnoj praksi, Erasmus programu mobilnosti, smještaju, studentskom životu i još mnogo toga. Pratite virtualnu smotru Sveučilišta u Dubrovniku na Zoom platformi. Više na uniduh.hr. Nastavljamo s našim virtualnim druženjem, s našom virtualnom smotrom Sveučilišta u Dubrovniku i predstavljamo odjel za komunikologiju. S nama je pročelnik odjela, profesor dr. Znanosti Mato Brautović. Dobar dan, paša. Dobar dan. Gledatelji, dobar dan, Mislave i cijela ekipa koja je iz ovog projekta. Evo, za sve potencijalne buduće studente Sveučilišta i odjela za komunikologiju, predstavite nam odjel ukratko što se on nudi studentima. Pa dobro, na odjelu se izvode tri studijska programa, jedan preddiplomski, mediji, kultura, društva i dva diplomska, mediji i odnosi s javnostima, već 15. godina i mislim da smo se već poprilično isprofilirali što se tiče samih tih programa i njihovog sadržaja, jako puno de facto praktične nastave, s druge strane i teoretski kolegi koji su nekako bliski mlađim ljudima ili onim koji žele biti uspješni komunikolozi. Osim nastave, praktičnog rada, vježbi, radionica i slično, imamo sveučilišni radio sa pravom koncesijom. Koji nas prati cijelo vrijeme. Naravno. Ja vjerujem, nadam se da nas i ondje slušaju. Naravno, ili mogu nas gledati putem Zooma, ili nas mogu slušati na sveučilišnom Unidu radiju. Također nekoliko drugih projekata koji nisu tako ekstenzivni i uspješni možda kao što je Unidu radio, kao što je recimo sveučilišna televizija i slično. Naši studenti su bilo završeni, bilo trenutno oni koji studiraju su, i misla i vi ste isto naš bivši student, imate iskustva na lokalnim televizijama, online medijima, jako puno mjesta. Za one koji razmišljaju upisati studij na Sveučilištu Dubrovniku na ovom odjelu ili negdje drugdje, koja je prednost upravo da dođu ovdje? Pa koja je prednost? Znači, riječ je o vrlo progresivnom studijskom programu ili programima koje imamo ovdje. U Dubrovniku nastavnici su vrlo raznoliki, dakle nisu oni koji su isključivo zaposleni na Sveučilištu Dubrovniku, imamo jako puno praktičara, jako puno nastavnika koji dolaze iz Zagreba i to daje jedan sasvim novu perspektivu, način razmišljanja o općenito medijima, o vremenu u kojem živimo. Dakle, danas je gotovo nezamislivo živjeti bez medija, pa samim time svi smo mi nekakvi medijski djelatnici, ja vam da tu neku profesionalnu komponentu da sutra budete uspješni u tom smislu, da se bavite upravo medijima, komunikacijskim kanalima, internetom, odnosima s javnošću i svim drugim disciplinama koje su na neki način povezane uz medije. Medija je puno, puno je tih područja i zanimanja danas. Što se sve uči, evo, tu su i društvene mreže, nisu samo tradicionalne. A naravno, dakle, bilo bi suludo uopće zanemariti, znači, sve prisutni internet i iz njega izvedene servise, platforme, online društvene mreže, društvene medije, kako god mi njih u stvari zvali. Kroz različite kolegije se, ne samo u praktičnom smislu, nego i ono nekom teorijskom, filozofskom smislu promatraju i među ostali novi mediji. Jako puno vremena je posvećeno i ovim tradicionalnim medijima, televiziji, radiju, tiskanim medijima. Dakle, studenti koji prođu kroz naše preddiplomski i diplomske studije, mislim da su jako dobro obrazovani, da je relativno jednostavno mogu pronaći posao nakon završetka. Širina je onda i posla koji studenti mogu raditi nakon studija. Pa naravno, trenutno radimo na revizijama studijskih programa i onda smo u sklopu tih revizija napravili biti istraživanje o zapošljivosti naših studenta. Vidimo što se događa s našim alumnima i bili smo vrlo iznenađeni u pozitivnom smislu zato što je recimo skoro 100% svih studenta koji su završili diplomski studij mediji u prosincu 2020. bili zaposleni, to je jedno. A isto tako i na odnosima s javnošću sa nekim malo nižim postotkom. Dakle, oni rade u jednom širokom rasponu radnih mjesta, odnosno zanimanja, s obzirom da je tako program i zamišljen. Dakle, da to nije isključivo škola ili studij za novinarstvo ili odnose s javnostima. Oni rade, dakle, od
nekakvih turističkih zanimanja, animatorskih poslova, u smislu turističkih vodiča, animacije po hotelima i slično, pa do onih koji su u nekom koru, dakle, baš u novinarstvu i odnosima s javnostima. Ima ih jako puno, dakle, ne govorimo samo o nekoj perspektivi Dubrovnika, govorimo o perspektivi cijele Hrvatske, pa čak i izvan Hrvatske. Vrlo su uspješni, rade za različite firme, odnosno javne institucije, dakle, danas je nezamislivo uopće u Dubrovniku da imate neku, recimo, javnu instituciju, da nema barem jedan naš bivši student, dakle, naš alumni. Imate ih od Hrvatskog Telekoma, na primjer ovu Telemach kampanju, trenutno vodi naša kolegica, odnosno naš završeni alumni, dakle, osmislila i vodi cijeli projekt. Jako puno, jer ne mogu se uopće sad ponabrojiti sve ona mjesta gdje su naši bivši studenti, gdje se sve nalaze. I upravo to je, recimo, jedan razvojni smjer u kojem kroz ovu reviziju studijskih programa želimo ići, da nekako povežemo se još više sa tim alumnima, da ih integriramo i u onom nastavnom smislu, a jednostavno da postoji ta veza, da je izgrađujemo i da stvaramo tu mrežu alumnija kako bi pomogli jedni drugima, dakle oni nama kroz svoja znanja i iskustva, s druge strane, mi njima, tako da ih umrežimo, pa onda i oni lakše napreduju, bolje se pozicioniraju na svojim radnim mjestima, imaju bolja iskustva ili slično. Dobre komunikacijske vještine tražene su svakom poslu. Ma naravno, danas ne postoji poduzeće, firma, institucija koja nije ujedno medijska. Dakle, iz jednostavnog razloga imate web stranicu, imate Facebook stranicu, imate Instagram profil i slično. I svaka organizacija zahtjeva nekoga, barem dijelom radnog vremena, koji će se baviti tim komunikacijskim kanalima. Dakle, bez obzira je to riječ o nekom kafiću, restoranu, ili je riječ, ne znam, o jedinici lokalne samouprave tipa grada Dubrovnika, ili je riječ o nekom multinacionalnoj kompaniji koja ima podružnicu u Hrvatskoj ili slično. Kako je na odjelu za komunikologiju organiziran praktični dio nastave? Pa ono što je zanimati mnoge buduće. Ma naravno, ono što je na nekoj osnovnoj razini, a to su obvezne radionice i vježbe koje studenti moraju odraditi da bi bilo položili određene kolegije, da bi, dakle, upisali višu godinu studija, a onda iznad toga ide nadogradnja, to je, dakle, sveučilišni radio, stručne prakse koje sa novim revizijama studijskog programa namjeravamo uvesti i slično, gdje se to znanje proširuje, u onom stvarno povezujući se sa praksom, sa tim organizacijama i otvaranje vrata prema zapošljavanju, odnosno da ljudi već na preddiplomskoj razini znaju je li to za njih ili žele nešto drugo ići studirati, a na diplomskoj razini naravno da nekom dosta širem smislu kroz menadžerske vještine i slično da mogu preuzeti vođenje takvih sličnih organizacija. Svim studentima uvijek je pitanje život nakon studija. Profesore, hvala vam na vašem vremenu. Vi ćete biti dalje tu s nama, a da nakon studija slijedi zapošljavanje doista, vjerujem da će potvrditi naša sljedeća gošća, kolegica, alumni Odjela za komunikologiju Sveučilišta u Dubrovniku, Ivana Brajlo Drnas, novinarka HET centra Dubrovnik. Ivana, najprije ćemo ju upozoriti da uključi mikrofon. Ivana, dobro nam došla. Dobar vam dan svima. Evo, drago mi je da ste me pozvali da ispričam i moje iskustvo. Poznato televizijsko lice s malih ekrana iz Dubrovnika se redovito javlja uživo, pa vjerujem da svi oni srednjoškolci koji nas gledaju sigurno možda znaju tko je naša gošća. Ivana, kako je išao tvoj put od studija do trenutnog posla, evo, na Hrvatskoj radioteleviziji? Pa zapravo sve je započelo upravo na studiju, iz tog razloga što je studij omogućio mi je da već za vrijeme studiranja krenem s radom, najprije na Unidu radiju i cijelu ekipu Unidu radija ovim putem pozdravljam. Radila sam za časopis Punkt, također sveučilišni, i na petoj godini, odnosno na drugoj godini diplomskog studija mediji, sam se zaposlila na Dubrovačkoj televiziji, gdje sam zapravo ispekla taj televizijski zanat. Zatim sam nakon godinu dana na DUTV-u radila malo kao urednica na portalu Oko, malo na Dubrovnik netu, a onda mi se ostvarila dugogodišnja želja da radim na Hrvatskoj radioteleviziji, gdje radim kao novinarka i urednica, evo, skoro 10 godina. Evo sad kad sam izgovorila, stvarno je dosta prošlo.
U tih 10 godina nesumnjivo se krije i puno iskustva. Kad studenti biraju studij, obično i razmišljaju o onome što bi rado radili. Poslije, kako izgleda jedan tvoj prosječni radni dan, ako uopće postoji prosječni radni dan u radu, u medijima? Što ti sve radiš, čime se sve baviš u sklopu svojeg posla? Pa teško da se u ovom poslu može reći da postoji prosječni radni dan, ali to je upravo ono što me i privuklo ovom zanimanju, jer doslovno se ne zna iz dana u dan, jedan dan mogu raditi prilog za more, plodove zemlje, a već drugi dan mogu biti u srcu nekog požara na Pelješcu ili nešto slično, tako da upravo ta dinamika je ono što me i drži toliko dugo u ovome. Zapravo moj radni dan počinje dan ranije, jer se pripremamo, osmišljavamo teme, dogovaramo sugovornike, o tome obavještavamo urednike u Zagrebu koji odlučuju koji će prilog uzeti u koju emisiju, a onda stvarni taj terenski rad zapravo sutradan započinje, idemo na snimanje, dakle u društvu sa snimateljem, tonskim tehničarom, odradimo razgovore, snimimo sliku, sve to pregledam nakon što se vratim u redakciju. Napišem prilog, čekam odobrenje urednika i naravno lektora, ne smijemo ih zaboraviti. Nakon toga idem u montažu gdje zajedno sa montažerom zapravo sudjelujem u kreiranju tog konačnog proizvoda, odnosno televizijskog priloga. I tu su naravno po meni najdinamičniji, najuzbudljiviji dio ovog posla, upravo ta javljanja uživo. Od emisija kao što su Dobro jutro Hrvatska, neke ovako revijalne zabavne teme do nekih ozbiljnih stvari za središnji dnevnik. Tako da evo svaki dan nosi nešto novo i nerijetko ujutro ne znam do kada ću raditi, hoću li taj dan raditi, da ima i toga. Tako da evo to je onako najuzbudljiviji dio. Možeš li izdvojiti nešto što ti je od toga najdraži, najuzbudljivije? Pa zapravo najviše volim raditi priče o malim ljudima. Sad, jesu li to razgovori za Dobro jutro Hrvatska, o nekoj umjetnici koja je napravila nekakvu novu stvar, je li to za Plodove zemlje, nekakva priča o čovjeku koji je krenuo uzgajati prirodne jabuke, uopće nebitno, ali baš volim te priče o malim ljudima i približiti ih nekako širem gledateljstvu, da se tako izrazim. To mi je onako baš najljepše od svega. Tako dinamičan posao koji je i svestran, ujedno je i vrlo izazovan, ko nije probao možda to i neće znati, međutim oni koji se u njega jednom zaljube, u pravilu ga se i dosta dugo drže. Evo i 10 godina već na tom radnom mjestu na HRT-u nije malo. Pa uistinu nije malo, ali evo ovim putem moram reći što se samog studija tiče, da me jako dobro pripremio na ovo baš sa tim praktičnim dijelom. Znači, ima tu teorije, naravno, dragi studenti, trebate naučiti teoriju, ali upravo taj praktični dio. Znači, ja sam prvi televizijski prilog napravila na studiju. Ja sam prvu reportažu pisanu napravila također upravo na studiju. Tako da ovo je upravo iz tog razloga, upravo toj posvećenosti, tom praktičnom dijelu, najbolji mogući način da se pripremite za ovaj posao, jer to je posao koji se može naučiti isključivo kad se krene i kad se krene raditi. Tako da evo, svima koji se žele okušati u tom poslu, savjetujem da prvo nauče teoriju, a onda da se posvete tom praktičnom dijelu i da budu znatiželjni, evo. Kao što kažeš, novinarstvo se zapravo može naučiti i mimo studija. Koje su preporuke za upisati studij koji će im biti prednost kasnije u poslu i u radu kao tebi? Pa preporuke bi mi bile, ovo je posao kojeg rade naravno ljudi koji nisu završili studij medija i kulture društva ili srodne studije, ali moram reći da sa mojim iskustvom na studiju toliko sam toga naučila vezano za pravila u ovoj struci, prije svega etička pravila, koja sam mogla, imala priliku prenijeti i nešto iskusnijim kolegama koji se tih pravila, mogu reći, nisu baš ni držali. Tako da ovo je svakako jedna dobra osnova, upravo iz tog razloga jer ovo je dosta osjetljiv posao i greške u ovom poslu su, recimo, da se teško ispravljaju. Tako da bilo bi dobro najprije vidjeti što se sve, znači, mora znati. Recimo, ne postoji ja u novinarstvu, to je jedna od osnovnih stvari koje smo naučili, ne postoji mi. A vidimo danas dosta primjera novinara koji
su dosta sebi onako važni, koji su ja, i samim time šalju krivu poruku i nekako moram priznati da malo i uništavaju ugled novinara, tako da evo, to je samo jedna od stvari koju bih željela spomenuti, a još bonus je što se uistinu na ovom studiju može lijepo naučiti snalažljivosti, pa se tako sjećam jednom prilikom na prvoj godini, čini mi se, jednostavno su nam dali blok i kemijsku olovku i pustili nas na hodnik sveučilišta, donesite nam tri teme. Upravo to su te neke i životne lekcije koje se tamo nauče, tako da mislim da je to svakako jedna potrebna i dobra osnova za baviti se ovim poslom. Ivana, koji je savjet potencijalnim studentima koji evo razmišljaju o upisivanju studija, koje su preporuke evo, prije nego što učine taj odlučujući korak? Pa ja bih im preporučila prije svega da budu znatiželjni, da se ne boje ničega novog, jer upravo te nove generacije u ovom poslu koji se neprestano mijenja su te koje će donijeti neke promjene. I moj posljednji savjet je, ukoliko se ikad nađu, a naći će se u situaciji u ovom poslu da moraju birati između toga da budu čovjek i da budu novinar, da uvijek odaberu da budu čovjek, zato što bez toga novinarstvo jednostavno nema smisla. Lijepa poruka za kraj. Ivana, od srca puno hvala na vremenu i na, vjerujem, korisnim i nadahnućim savjetima za sve buduće studente. Hvala vama. Nama naravno predstoji poslušati iskustvo jednog studenta koji je u tijeku svoga studija upravo, odnosno to je studentica, kolegica s našeg sveučilišnog Uniduradija Ivana Hladilo, a s njim bi trebao razgovarati Mauro Jerman, također student, ali ovdje ulozi novinara. Oni su dio naše Unidu radijske ekipe koja zapravo cijelo vrijeme prenosi i snima ovo što mi radimo tijekom cijeloga jutra, tako da ćete sve ono što ste možda propustili, ako ste se uključili naknadno, moći čuti i pogledati naknadno na nekim od naših društvenih mreža. Javit ćemo se na radio. Ivana je, ako se ne varam, tu. Ivana, pozdrav i dobrodošla. Prebacujem palicu tebi. Pozdrav i hvala puno na pozivu, pozdrav tebi Misle, pozdrav pročelniku, naravno svima koji sudjeluju u ovom projektu i svima koji nas slušaju preko Unidu radija. Evo, je li nam i Mauro tu, da vidimo hoće li nam s ovom pridružiti ili ćemo ostati u ovom sastavu, koji isto tako dosta dobar? Mauro upravo odjavljuje svoju emisiju, evo pozdrav od akcije, pa ćemo ga pričekati, možemo za nekoliko sekundi. Evo, on je upravo na odjavi. Eto, i to je dio naše smotre. Ovaj. I to je dio posla. I, možda... i novinarski posao. Evo, pozdrav ovdje od, u ime cijele redakcije od urednika. Čujemo se za koju sekundu. Hvala, Alen. Evo je bio naš urednik Unidu radi Alen Roki. Ovo je baš zgodno da se dogodilo kako bi svi oni koji razmišljaju o studiju na odjelu za komunikologu vidjeli kako to stvarno u praksi izgleda. Dakle, novinarski posao dosta je nepredvidiv. Ne može se sve baš našteliti, kako se kaže, kako bismo htjeli, ali na kraju se to ipak sve više manje složi. Evo vidimo, Mauro dolazi. Mauro, dobro nam došao, tebe smo čekali, ali ne sumnjam u to da je vrijedilo čekati. Dobar dan. Pozdrav. Drago mi je da je Unidu radio i ove godine sudjeluje na smotri. Evo, ja prepuštam ovu voditeljsku palicu tebi da razgovaraš s Ivanom. Dakle, trenutno predstavljam odjel za komunikologiju. Naša gošća je sada na Zoom platformi. Ona je studentica treće godine preddiplomskog studija Medije i kultura društva. Lijep pozdrav. Ivana Hladila. Pozdrav, Mauro. Evo, Ivana, kako si se odlučila upisati ovaj studij? Studij Medije i kultura društva sam se odlučila upisati zapravo zbog Unidu radija. Naime, prije samih upisa provela sam neko vrijeme na Unidu radiju, došla sam na redakciju, upoznala ljude, upoznala program, kako rade, što rade. To mi se svidjelo jednostavno. Odlučila sam to je ono što želim studirati i to je ono čim se želim kasnije baviti. Kakvi su dojmovi? Moji osobni dojmovi su zaista vrlo, vrlo pozitivni. Sve što su do sad rekli prije i pročelnik i kolegica Ivana,
dakle, potpuno to sve mogu potvrditi iz osobnog iskustva. Jednostavno, smjer, odjel, studij koji nudi puno, puno praktične nastave, ali isto tako puno teorije koja je jako važna. Profesori koji su susretljivi, studij koji nam zaista nudi da naučimo ono što ćemo kasnije raditi u poslu, ali ne samo to, nego da to što učimo primijenimo i za vrijeme studiranja, kao evo i ti upravo sad što si bio u eteru i kao i svi mi koji smo članovi redakcije Umidu radija što svakodnevno radimo. Evo, već ste spomenula da postoji praktični dio nastave Umidu radija, postoji li još nešto osim toga? Pa naravno, imamo i našu studentsku televiziju, Unidu televizija i časopis Punkt, koliko znam, oni su u online izdanju. Ja naravno osobno iskustvo mogu reći da mi je, kao što sam već rekla, zbog radija sam upisala ovaj studij i na radiju sam još uvijek trenutno, nažalost ne, jer su takve okolnosti, ali opet zahvaljujući ovoj tehnologiji koju i sad koristimo, ona mi je omogućila da ipak ostanem bar u nekom postotku u eteru radija, ali i na televiziji, budući da i na njoj sudjelujem, tako da evo iz svoje kuće i svoje sobe snimam svoju radijsko-televizijsku emisiju Akademsku četvrt, tako da što se tiče prakse, zaista imamo, kao što se već i prije reklo, jako kvalitetna praksa, praksa koja nas izgrađuje i kao osobe i kao buduće medijske djelatnike, u kojoj se zaista upoznajemo sa svim onim što svaki drugi medijski djelatnik radi svakog dana. Tu su i stresovi, ali i ono što je puno važnije, oni lijepi trenuci, ono kad se lijepo odradi posao koji radimo, onda zasigurno svaki dan baš onako lijepo završim s ponosom. Eto, čuli ste Ivanu. Nadamo se da su njene iskustva zainteresirale neke od vas za upis ovog studija. Hvala Mauro, hvala Ivana, bilo vas je lijepo čuti, želimo vam puno uspjeha i u nastavku studija i u nastavku rada. Hvala tebi Mislave, vraćamo se tebi, što nam je dalje u programu? Današnji program polako privodimo kraju, smotra, podsjećam sve one koji nas gledaju, slušaju i prate preko društvenih mreža, traje sve do petka, svaki dan predstavljat će se različiti odjeli sveučilišta kao i druge stručne sveučilišne službe, tako da svaki dan bit će tu zanimljivih razgovora i poticajnih priča. Nadamo se da će ti poticaji biti korisni svima koji razmatraju upis upravo na neki od studija sveučilišta u Dubrovniku. Hvala vam što ste danas bili s nama i pozdravljamo vas do sutra. Dragi maturanti, budući studenti, posjetite virtualnu smotru Sveučilišta u Dubrovniku od 18. do 21. svibnja. Saznajte sve informacije o studijskim programima, dostignućima u pojedinim područjima, opremljenosti odjela, stručnoj praksi, Erasmus programu mobilnosti, smještaju, studentskom životu i još mnogo toga. Pratite virtualnu smotru Sveučilišta u Dubrovniku na Zoom platformi. Više na Uniduhr.